Gradovima i općinama s kojima surađuje grad Lepoglava pridružit će i slovensku općinu Trebnje, u kojoj su predstavnici Lepoglave razgovarali o aktivnoj participaciji mladih, a sastanku su se pridružile i tamošnje čipkarice, koje su predstavile bogatu tradiciju i kulturu. Prema riječima zamjenika lepoglavskog gradonačelnika Hrvoja Kovača, otvorena su time vrata nove suradnje lepoglavskim čipkaricama. Na nama iz gradske uprave da otvaramo prostore sudjelovanja, a ljudi će sami naći elemente za suradnju, zaključio je zamjenik Kovač i dodao kako se veseli prezentaciji čipke iz Trebnja na Rujanskom međunarodnom festivalu čipke u Lepoglavi.